Naslov ove knjige Državni udar ili kako su Mesić i Manolić rušili Tuđmana je samo jedna metafora na jednu politiku koju su pokušali kreirati tada predsjednici zastupničkog i županijskog doma Mesić i Manolić. Politiku koja je smjerala da ograniči ovlasti predsjednika Tuđmana, da ga prisili na jednu svojevrsnu kohabitaciju sa oporbom i sa dijelom zastupnika HDZ-a, jer su se njih dvojica žestoko protivili politici predsjednika Tuđmana prema Bosni i Hercegovini. Prihvaćali su jednu lažnu tezu koju ja razobličavam, a i mnogi drugi, i ove dvije knjige, da je predsjednik Tuđman zajedno sa Miloševićem u Karađorđevu dijelio Bosnu i Hercegovinu. To je jedan lažni mit koji se stvarao i koji još uvijek živi. Ja ga nastavim sa brojnim dokazima i argumentima opovrgnuti. Nastojim dokazati, argumentirati da je politika predsjednika Tuđmana, tada državnog vodstva, prema Bosni i Hercegovini bila ispravna, da predsjednik Tuđman nije hrvatska državna politika dijelio Bosnu i Hercegovinu, komadao je, da su to činili drugi, različiti međunarodni pregovarači od Owena, Stoltenberga i drugih, i da se je hrvatska državna politika tada prilagođavala svim okolnostima koje su postojale u to vrijeme. Dakle, ja nastojim rehabilitirati prvog hrvatskog predsjednika doktora Tuđmana. Peta knjiga koju ja sada radim odnosit će se na jedan rašomon, a to je kolokvijalno nazvano Misterij pada Bosanske Posavine. To je još jedna traumatična, bolna točka koja vlada u Hrvatskoj i među Hrvatima u hrvatskom dijelu Bosanske Posavine, a to će za godinu dvije gledati svjetlo dana.